I'm touching myself tonight. You were expecting someone else? Dragi ljubitelji filma, dobrodošli u 1153. Kratke rezove. Svjetski festival animiranog filma Animafest Zagreb najznačajnija je manifestacija te vrste u Lijepoj našoj. U struci bi se reklo jedini naš festival A kategorije, ali jedan od 4 vodeća festivala animacije u svijetu, pri čemu su ostala 3 trebali po tko zna koji put reći, francuski Annecy, japanska Hiroshima i kanadska Ottawa. Svoje ovogodišnje jubilarno 30. izdanje Animafest je trebao imati još početkom lipnja, no ne samo zbog covida, nego i posljedica potresa u Zagrebu morao je po prvi put u svojoj povijesti odgoditi taj uobičajeni proljetni termin da bi se održao od 28. rujna do 3. listopada i to u kinu SC, teatru ITD i kinoteci, ali i na brojnim drugim zagrebačkim lokacijama. Ovu špicu, ali i vizualni identitet 30. Animafesta potpisuje Yoriko Mizushiri, jedna od najosebujnijih japanskih umjetnica mlađe srednje generacije i animatorica svjetskog glasa, kojoj je s tek nekolicinom filmova jedinstvene i prepoznatljive estetike i poetike već pošlo za rukom izvršiti nezaobilazan umjetnički utjecaj na globalna animacijska strujanja od Amerike do Hrvatske. Ova sjajna umjetnica nominirana je i nagrađivana ne samo na najvažnijim svjetskim festivalima animacije poput Zagreba i Annecyja, već i na najvećim filmskim festivalima poput Berlinalea, pa joj 30. Animafest priređuje retrospektivu koja će po svome obimu i značaju biti relevantna i u globalnom kontekstu.
Filmski program 30. Animafesta čini više od 300 filmova iz 40 svjetskih zemalja, a ako vam ta brojka i ne izgleda prevelika kad imate u vidu da je ipak riječ o uracima kraćega metra, znajte da je na ovaj festival prijavljeno više od 1800 filmova, kako ispada za natjecanje čiji Grand Prix kvalificira za Oscara, European Animation Award i nagradu Annie. Za najprestižniju sekciju Animafesta, koja se službeno zove Veliko natjecanje kratkometražnog filma, između nekih 860 prijavljenih filmova izabrano je 40 radova iz 27 svjetskih zemalja, među kojima su se našle i neke koje se rjeđe pojavljuju na globalnoj karti animiranog filma, poput Kolumbije i Grčke. Ajmo upravo njima dati prednost. The boy rolled on his bed from one side to the other. It was really warm. He couldn't focus on falling asleep. Until the moment he started hearing something. Something coming from the next room. His parents' room. Među odabranima koji se natječu za Grand Prix i Oskarovsku kvalifikaciju na ovogodišnjem Animafestu mnoštvo je zvjezdanih imena različitih generacija, poput Andreasa Hikadea, Piotra Dumale, Teodora Uševa i Atsushija Wade. A upravo njihove vizualno spektakularne filmove ne biste smjeli propustiti bez obzira na osobne afinitete prema animacijskim tehnikama. Obilježje ovogodišnjeg velikog natjecanja i jest pluralizam tehnika s različitim varijantama stop animacije, crno-bijelim crtežima i raskošnim slikama koje prizivaju likovne tradicije u rasponu od enkaustike preko avangardnog geometrizma, grafizma i razigranih boja Kandinskog do kiparstva, drvoreza i renesanse. Slike govore više od 1000 riječi, ajmo zaveriti. When I was a boy, I fell in love with the Virgin Mary. It happened in a little Bavarian town called Altötting. I was born as a fruit fly 2 hours before sunrise. I'll die this evening after sundown. I still remember the beginning of the Ice Age and the end of the Cold War. In both epochs, the sight of the dying dinosaurs is one of the most unbearable things I have seen. I'm trying to unwind Ariadne's thread in my labyrinth.
être sous l'eau, ensemble. Allure, alarme, une alarme. On trouve. Brut. Je vais rester assise. Attendre un peu. Un signe. Već etablirane zvijezde Anima Festa 2020. upravo ste vidjeli, a one koje tek trebaju zasjati punim sjajem potražit ćemo u festivalskoj sekciji koja se zove Natjecanje studentskog filma. Iz Poljske škole za film, televiziju i kazalište u Lodžu, koja je ujedno i dobitnica nagrade za najbolju školu animacije Anima Festa 2020. dolazi portret žene, temeljen prema stihovima Nobelovke Vislave Šemborske, a od mladih umjetnica koje brane boje naše zemlje u studentskoj konkurenciji izdvojit ćemo Sunčanu Brkulj. Doduše, moram vas upozoriti, nakon njenog filma imenom I am not feeling very well, nije isključeno da se ni vi nećete osjećati baš najbolje, pa ću za svaki slučaj dati prednost njenoj poljskoj kolegici. Tako vam crta pokretne slike naša studentica Sunčana Brkulj kad se ne osjeća baš najbolje. No, sekcija Anima Festa koja pruža puno podrobniji uvid u hrvatsku animiranu produkciju od studentskog natjecanja zove se jednostavno Natjecanje hrvatskog filma. Što ne znači da u njemu manjka studentskih filmova s odsjeka za animirani film i nove medije Akademije likovne umjetnosti Zagreb.
Pa ipak prava poslastica čeka vas izvan konkurencije na posebnoj projekciji u četvrtak 1. listopada u kinu Studentskog centra u 10 sati navečer, kad je na rasporedu hrvatska premijera dugometražnog filma Dalibora Barića Slučajna raskoš prozirnog vodenog rebusa. Ja to ne bih propustio ni slučajno, a vi kako znate. Dim će ih umiriti neko vrijeme. Najnagrađivaniji autor u povijesti Animafesta s čak 7 nagrada i 3 posebna priznanja veliki je švicarski animator George Schwitzgebel, koji je, uprkos činjenici da sa svojih 76 godina spada u rizičnu korona skupinu, odlučio doći u Zagreb kako bi osobno primio nagradu za životno djelo. U ljepotu njegove znamenite tehnike slikanja na foliji, nadahnute klasičnom likovnošću i glazbom, publika Animafesta može se uvjeriti na retrospektivi u sklopu programa Majstori animacije, a retrospektivu prati i izložba prikladnog imena Majstor poetskih vizija, koja se održava tijekom čitavog trajanja festivala u galeriji Kranjčar.
TV, najbolji TV vodič. Pregled programa za više od 300 TV kanala. Super pregledan i na mobitelu. Film, serije, showbiz vijesti. www.mojtv.hr. You were expecting someone else? Kao svaki pristojni domaćin, hrvatske sudionike svjetskog prvenstva animiranog filma, kako volimo zvat Animafest, ili barem njegovo veliko natjecanje kratkometražnog filma, ostavio sam za kraj. Dijelom i zato što smo te naslove već viđali u recentnim epizodama Kratkih rezova. Kako god, 4 hrvatska filma našla su se u žestokoj konkurenciji ponajboljih svjetskih majstora animacije, među kojima je jedna začudna i osuvremenjena varijanta biblijske priče smještena na prekooceanski kruzer i čak 2 queer pustolovine, jedna detektivska sa Glorijom Scott kao naslovnom junakinjom, a druga humorno-metaforička suvremena basna sa seksi Vukom Tomasom u naslovu. Wilder, baby, Wilder! Take it, baby, take it! Where shall I put it, Antonio? Četvrta naša igračica na tom ovogodišnjem svjetskom prvenstvu animiranog filma, ali je autorica najboljeg hrvatskog filma lanjskog Animafesta. Zove se Lucija Mrzljak. Taj njen prošlogodišnji laureat, kojeg vidite iza mene, ima upamtljivo ime Demonstracija briljantnosti u 4 čina, a ove se godine naša Lucija seli u najprestižniji rang natjecanja glazbenim videospotom The Closing Door za istoimenu pjesmu irskog kantautora, Oskarovca i dobitnika Grammya Glena Hansarda. Sjećate se onog njegova filma Once iz 2007. Jednom. Iznimno fluidne animacije, The Closing Door je rezultat Lucijine slobodne interpretacije teksta pjesme u kojoj je zajedno s autorom pronašla i ekološki podtekst. A kako su Kratki rezovi ekološki veoma osviješteni, 1153. emisiju ćemo zatvoriti upravo ovim Lucijinim filmom. Hvala što ste bili s nama, vidimo se točno za tjedan dana u istom terminu, do tada lijep pozdrav, doviđenja.